U tri ljetna mjeseca sezone 2020. u županiji se zaradilo u pola manje nego lani. Dubrovnik na početku rujna bilježi tek 12% prošlogodišnjih dolazaka. Knez Vlaho otkriva kako je Porporelu sačuvao od korone te zašto gospodarstvo Republike cvjeta unatoč krizi. Dragi gledatelji, dobar vam dan. U posljednje 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 204 nova slučaja zaraze koronavirusom, pa je aktivnih slučajeva sada 2529. Među njima su 303 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga su na respiratoru 23 pacijenta. Dvije osobe su preminule. U samoizolaciji je trenutno 8608 osoba. Od 25. veljače, kada je zabilježen prvi slučaj zaraze u Hrvatskoj, do danas je ukupno zabilježeno 12285 osoba zaraženih novim koronavirusom, od kojih je 203 preminulo, a 9553 se oporavilo. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 19 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Riječ je o 5 muških i 5 ženskih osoba iz Dubrovnika. Zaražena je jedna muška i jedna ženska osoba iz Župe Dubrovačke, 3 muške i jedna ženska osoba iz Metkovića, jedna muška osoba iz Ploča, jedna iz Opuzena, te jedna muška osoba koja nema prebivalište na području naše županije. U Općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 19 osoba pozitivnih na koronavirus, od čega su 3 osobe na respiratoru. U samoizolaciji se nalazi 606 osoba. Turistička sezona u Dubrovniku gospodarski je u pola lošija nego lani. Županijska komora Dubrovnika analizirala je podatke porezne uprave za 3 turistička ljetna mjeseca. O svemu više zna Laura Domitrović. Najbolji rezultati ostvareni su u kolovozu u svim sektorima, kada su i vrijednosti broj izdanih računa svih grana gospodarstva bili na 56% u odnosu na prethodnu godinu. Ovo je jedna od godina za koju se ne mogu pohvaliti kao, vjerujem, i nitko u gradu. Situacija je takva kakva jest. Pokušavam ostati nekako pozitivnog razmišljanja da će doći neko drugo vrijeme, znači iduća godina. Ovu godinu smo već svi prekrižili. Želim sudjelovati u turističkoj ponudi, kakva takva bila, kao što jesam već u turističkoj ponudi, da obogatim tu ponudu. Uopće ne dolazim na posao da bi nešto zaradio. Za 3 ljetna mjeseca izdano je 45% prošlogodišnjeg broja računa, ali njihova vrijednost je znatno manja. Pa ja bih rekla da je čak bilo i iznad očekivanja, jer situacija sa brojem gostiju je bila doista teška i može se reći ove godine tužna, tako da ovaj broj računa i ovaj iznos koji smo na kraju ipak uspjeli postići, veseli. Mi samo brojimo noćenja, brojimo dolaske, ne radimo tu procjenu koliko se potrošilo, ta potrošnja općenito. Najviše je pogođena djelatnost putničkih agencija i tur operatora, dok su hotelijeri i djelatnosti smještaja uspjeli uhvatiti skoro 50%. Nismo nikoga otpuštali, niti ću otpuštati nikoga, jer ti ljudi su bili s nama kad je bilo dobro, tako da ti ljudi su odlučili raditi za manje plaće, koju više su novca mogli dobiti na berzi nego što su dobili s ovim mjerama. Iz komore ističu, ova godina je dokaz kako sve djelatnosti ovise o turizmu i zato se u nadolazećim godinama takav trend mora promijeniti. Rujan i povećani broj zaraženih koronavirusom već je u zaborav bacilo na trenutak oživljeni turistički kolovoz. U rujnu brojimo 12% od prošlogodišnjih turističkih dolazaka. Usprkos velikom padu broja gostiju, oni koji su se odlučili doći uživaju u gradu bez gužvi, a ljetuju po puno prihvatljivim cijenama. Flights were prepaid and we cancelled our hotel. Letove smo platili unaprijed, prvo smo otkazali hotel, nismo mislili doći. Onda smo tjedan dana prije datuma leta vidjeli cijene hotela i vidjeli da je 2/3 jeftiniji. Bukirali ga opet i pomislili smo nosit ćemo se s karantenom kad se vratimo. Let je definitivno bio jeftiniji, 20 funti povratna karta.
Cijene nisu samo pristupačne Britancima koji su inače broj jedan gosti u gradu. Marek sa svojim kolegama s posla svake godine ljetuje na našoj obali. Bukirali smo brod. Jedina razlika od prethodnih godina je što smo bukirali u zadnji tren jer nismo znali hoćemo li moći doći. Hoće li biti kakve zabrane putovanja zbog COVID-a. Dobili smo jako povoljnu cijenu jer smo rezervirali brod u zadnji tren zbog COVID-a. Jako je jeftino, ljudi bi trebali doći, nije skupo. Usprkos dobrim cijenama, većinu turista samoizolacije u njihovim zemljama uspjele su zaustaviti od njihovog nauma da ljetuju u Hrvatskoj. Dostupni podaci su od 6. rujna, kada je u Dubrovniku ostvareno oko 3400 noćenja, što je svega 16% u odnosu na isti dan lani. Još uvijek su nam na prvom mjestu gosti iz Velike Britanije, slijedi Njemačka i Hrvatska. Dolazaka je još manje nego noćenja, tek 12% u odnosu na prošlogodišnju sezonu. Kao čavo u lijesu gosti ima i produljenje stožerove mjere, zabrane rada klubova i zatvaranja svega u ponoć. Nismo uopće očekivali da će se oni predomisliti, a i kad smo vidjeli da su se predomislili, znali smo da to neće trajati dulje od dana. Pa mislim, naravno da se moglo to na neki drugačiji način iskontrolirati. S crvenim listama, mjerama stožera i lošim epidemiološkom situacijom i otkazivanjem letova, nestale su sve nade ugostiteljima za kvalitetnu postsezonu. Afera Vrtovi sunca u Orašcu, nekad pompozno najavljivani privatni turistički projekt na jugu Dalmacije, Hrvatsku bi mogla koštati više od 300 milijuna kuna. Doznaj Telegram. Općinski građanski sud u Zagrebu donio je prije par dana novu nepravomoćnu presudu u korist poduzetnika Josipa i Borisa Kordića, nekadašnjih vlasnika tvrtke Sunčani Vrtovi, jer su dokazali da im je nezakonito dva put naplaćeno zemljište na kojem je izgrađen hotel sa apartmanskim kompleksom Vrtovi Sunca. Ugovor koji je država s njima sklopila sud je nazvao zelenaškim. Prema nepravomoćnoj odluci suda, država i Centar za restrukturiranje i prodaju, kako se sada zove nekadašnji fond za privatizaciju, duguju Kordićima stotine milijuna. Naime, za 7 godina sudskog procesa s gotovo 150 milijuna kuna, koliko je navodno preplaćeno zemljište u Orašcu, iznos je s kamatama narastao na 300 milijuna. Tu je i još 1,6 milijuna kuna sudskih troškova. Jedno od najomiljenijih turističkih morskih bisera je Cavtat, kojeg ne zaobilaze ni bogati ni slavni. No Cavtat je ipak itekako platio danak koroni. Laura Domitrović. Početkom rujna ulice Cavtata nikad nisu bile ovako prazne. Kao i Dubrovnik, Cavtat je aviodestinacija i zato dijele kobnu sudbinu korona sezone. Ipak u Cavtatu još uvijek borave gosti koji za koronu i izolaciju ne mare. Gosti broj 1 u Cavtatu već godinama su Britanci. Bio sam u Dubrovniku i još sjevernije na obali. Ovo je lijepa zemlja. Nisam znao da ću morati ići u karantenu kad se vratim, ali svakako radim od kuće, tako da mi to ne smeta. Odabrali smo Hrvatsku jer smo bili ovdje prije 2 godine, ali sjevernije blizu Splita. Jako smo uživali i zato smo opet došli. Rezervirali smo vilu i platili. Na poslu su imali razumijevanje. Moja kćer Beatrice svakako nema fakultet sljedećih 4-5 tjedana. Večeras nam dolazi još obitelj. No Britanci nisu jedini koji uživaju u ljepotama Cavtata. Mladi par iz Njemačke odabraju upravo Cavtat za svoje prvo putovanje. Prvi put smo ovdje i jako nam se sviđa. Predivno je i ljudi su jako dragi. Tu smo negdje na 20% otprilike ostvarenog turističkog prometa u odnosu na prošlu godinu. Cavtatski kolovoz, obzirom na sve probleme izazvane koronom, ipak bilježi 40% lanskih turističkih brojki. U Cavtatu nisu otvoreni svi hoteli, a tek se 10% turista odlučilo za boravak u onima koji su otvoreni. Bolje su prošli privatni smještaj i kampovi u konavlima. Hoteli Cavtat, dakle Albatros i Pidaurus, oni su donijeli odluku da neće poslovati u ovoj sezoni, otpustili su većinu radnika. Najave koje imamo od njih za sljedeću sezonu, oni najavljuju nastavak svojih operacija. Ipak ni korona nije uspjela zaustaviti slavne face da se usidre na svojim megajahtama upravo kod Cavtata. Imamo ljude
koji dolaze već 24 godine, to je kao recimo Leonid Fedun koji je vlasnik nogometnog kluba Spartak i suvlasnik Lukoila koji nas posjećuje svake godine. Zatim bio je Manuel Neuer i tako dođu, mnogi dođu, za neke čak i ne znamo, ali eto, sve skupa u stvari dobro jer nas, to je pokazatelj jedne naše kvalitete. Nakon teške korona sezone i u Cavtatu ne preostaje ništa drugo nego nadati se boljim brojkama do godine. Na početku rujna, barem možemo bezbrižno uživati na svim plažama. Prema programu utvrđivanja kakvoće mora na morskim plažama Dubrovačko-neretvanske županije za 2020. godinu, Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije obavio je 8. redovno ispitivanje mora na 120 plaža u periodu od 23. kolovoza do 5. rujna. Uzorci mora na svim plažama odgovarali su uvjetima uredbe o kakvoći mora za kupanje, te more na svih 120 plaža ocjenjeno kao more izvrsne kakvoće. Vjernici danas slave rođendan svoje nebeske majke. Na blagdan Male Gospe mise su počele već od 4 sata, kada je Gospa od milosrđa bila gotovo puna. Keli Glavinić. Na današnji datum tradicionalno se održavaju svete mise u crkvi Gospe od milosrđa u Gospinom polju. Pa svim vjernicima znači poziv na slavlje. Jer ako majka slavi rođendan, onda se djeca okupe oko nje i darivaju je s nečim. Možemo darovati srce, darovati dušu, darovati ljubav, poštivanje svoje majci Isusova i naša majka Marija. Za kako kažu rođendan nebeske majke, duhovno su se kroz molitvu pripremali 9 dana. Današnji dan nama, mislim, znači jako puno. Prvo mi smo tu, mi živimo kraj svetišta i onda nama, mi imamo devetnicu, 9 dana smo tu, pomažemo i ovako sad je kako jes, pa smo još više uključeni. Vjerski mi znači puno, s obzirom da sam vjernik, a znam, znači mi puno i tradicijski, jer Gospe od milosrđa i svetište Gospe od milosrđa ipak je tradicionalno u Dubrovniku, dugo se slavi, dugo se poštuje i to moramo održati stalno. Posebice što nas to drži na okupu, čini mi se ipak malo boljima. Epidemiološka pravila su tu i za misnih slavlja. Dezinfekcija ruku na ulazu u dvorište, dok vjernici trebaju držati razmak. Stolice se dezinficiraju nakon svake mise. Gotovo ništa nije kao lani. Puno vjernika dolazi, puno hodočasnika, pješice. Sad su možda zbog ovoga svega ne mogu doći u toj količini kako inače, imamo inače češće te mise, ali evo, ove godine je tako, valjda i to ima razlog zašto. U 19 sati je završna svečana misa koju predvodi krčki biskup monsignor Fra Ivica Petanjak. Novoizgrađena crkva Svetog Josipa otvorila je svoja vrata. Zašto ovo poseban događaj za vjernike mjesta Drvenik iz Konavala zna Laura Domitrović. Drvenik je stoljećima bio jedino mjesto u Konavlima bez vlastite crkve. Ja sam presjetan što sam dio generacije ovih bještana sela Drvenika koji su nakon toliko godina uspjeli izgraditi ovu našu prekrasnu kapelu. Ja sam butijer iz Drvenika i evo, baš mi je zadovoljstvo da mogu sudjelovati u ovom lijepom programu. Nakon dugogodišnje inicijative samih mještana, gradnja nove crkve počela je na blagdan Svetog Josipa 2017. godine. U izgradnji svojim doprinosom je sudjelovalo 60 donatora. Što su oni sudjelovali u izgradnji ove crkve, trebamo se truditi svatko od nas davati svoj doprinos za izgradnju crkve kao zajednice vjernika, ali i društva u kojemu živimo. Tradicija u Konavlima je da svako mjesto ima svoju crkvu i svoje groblje. Drvenik je to dočekao nakon 3 godine izgradnje. To je jedno klasično vjersko zdanje sa monumentalnim kamenim stubištem, sa groblje, 20 grobova i unutra interijer od nekoliko hrvatskih svetaca i blaženika. A ovo mjesto Drvenik nakon 300 godina prvi put dobiva crkvu, što je dan ponosa, dan slave. Izgrađena crkva postaće tako za iduća stoljeća testament vjere mještana Drvenika. Ovo ljeto izabran je novi knez. A kako on vodi republiku, kako se bori s koronom, mitom i korupcijom, zna Mirela Zijedić.
Pravi knez Vlaho Čejović zvani Čeja funkciju je preuzeo od kneza Nikše Jelčića Čila, a obojica su titulu naslijedili od očeva. U Republici je bitno da sve ostane unutar nekoliko obitelji, no kao i svaka republika, i ova vuče za sobom mito i korupciju. Suđega ima to nigdje, nema i u susjednoj Republici isto, tako da sumnjam da nema, ali evo ja radim na tome da uhvatimo te koji su u tome. Ja nisam taki i borit ću se protiv korupcije. Knez Vlaho se i tekako bori protiv korupcije, ali bori se i protiv korone. Iako za sad Republika Porporela najbolje stoji s brojem oboljelih. Mogu se pohvaliti da smo mi jedna republika koja nima nijednog zaraženog. Imao smo jednu sumnjivu osobu koja je bila u izolaciji, ali se u svemu ona je na kraju ispala zdrava, nije bila uopće pozitivna. Tako da evo, mogu stvarno reći da se mi dosta dobro borimo i tako ćemo dalje nastaviti. Knez kaže stožer za krizne situacije postoji, no ipak je on taj kojeg se na kraju sve pita. Izvršna vlast. U Republici Porporela mjeri se i febra svakome tko u nju dolazi, a tu je i karantena za sve one koji obole. No ne bi to bilo tako sve lako da bivši knez Čile nije ostavio za svoje vladavine dovoljno dukata za daljni rast Republike. To ne bi smio reći ipak koliko, jer ipak je to tajna naše Republike, ali stvarno moram priznati da ih je dosta kopčega dukata ostavio. Nije bio ko prijašnji da su uzimali, uzeo je malo, ali ni približno koliko su uzeli prije. Nakon vaše vladavine ili ćete sve to? A mislim opet to je konačni vlast Republike. Normalno ću uzeti sebi neki mali, možda jedan kopček za plaću, da imam sebi za koje putovanje i to, ali većinu ću ostaviti sigurno. Korona nije previše poremetila rad Republike, pa tako i njeno gospodarstvo. Pa evo, mi se bavimo i ribanjem, pa eto, ljudi moraju jest, malo jest, razlika, ništa previše, ništa ne radi karadice. Tako da smo još uvijek smo dobri. A je li vam pao BDP? Jest za neki 0,5%. Pa vi ste znači odlični. Pa kako ne, ja sam rekao, mi napredamo iz dana u dan. Knez i puk Republike su veliki ljubitelji životinja, dok bi ribu nagradele, pse i tekako čuvaju. Mali knez psa. Ima u mene već punih 11 godina, sad smo i nju smoknuli, sad malo vide više bifteka nego pseće hrane, ali dobro mislim, danas da će još dugo živjeti. Pa tako to ide, naravno, znači pare iz proračuna ovom psu za biftek. Pa dobro, ja nisam veliki čovjek, pa onda ja svog dijela njoj dam, tako da isto ko da je pojio knjeza, nije knjez, nego paso knjeza, tako da ja sebi malo skratim danje, nisam ništa puno narod tu oštiti, to je spuk. Ali pas jede bolje nego puk. To sigurno. A dobro si. Korona free republika, tako će i ostati, siguran je knez. Za pomoć i savjete uvijek su spremni uletiti i Dubrovačkoj gradskoj upravi, koje je epidemija desetkovala. Došli smo i do sporta. Manje od 24 sata ostalo je do pretkola Hrvatskog kupa u kojem će na Lapadu Gošk dočekati BSK Bjelobrdo. Je li se spremno za utakmicu i tko je zapravo protivnik kojeg dočekuje Gošk, zna Rafael Barkiđija. Još jednom pokal županijskog kupa došao je u ruke Dubrovačkom Gošku, što znači samo jedno. Hrvatski nogometni kup mogao bi se igrati i na Lapadu. Ovisit će sve o sutrašnjoj utakmici pretkola protiv momčadi BSK Bjelobrdo. Naselje Bjelobrdo smjestilo se 15 km od Osijeka. Klub BSK, ili punim nazivom Bjelobrdski sportski klub, trenutno igra drugu hrvatsku ligu. U ovoj sezoni upisali su pobjedu, poraz i dva neriješena rezultata. Pa nekih pretjeranih informacija i nemamo o njima, je li? Znači, jedan drugoligaš, poštujemo ih, je li? I mislim da je u kupu sve predvidivo, je li? Nepredvidivo, je li? Tako da očekujemo jednu borbu, očekujemo jedan meč, pokazali smo karakter, pokazali smo da možemo, je li, u Klisu gdje smo krenuli rezultat i nadam se svakako boljem rezultatu. Je li. Gosti iz Erduta blagi su favoriti ove utakmice, no kup natjecanja znala su priuštiti iznenađenja, da niže ligaš izbaci klub iz viših rangova. Kup je nepredvidivo, je li, takmičenje gdje može prvoligaš izgubiti od trećeligaša, je li, ovisno od motiviranosti ekipe, je li, i želje, htjenja, je li. Kažem, ne mora značiti uvijek rang natjecanja da je to ekipa koja će pobijediti, je li.
najbolji primjer, ne znam, prije 15 godina, bio sam član Konavljanina gdje smo isto tako kao trećeligaši pobijedili recimo prvoligaše kao što su Varteks. U redovima Goška sve je spremno, ozlijeđenih nema, a na klupi će nakon pauze zbog zdravstvenih problema biti i trener Milan Petrović. Tako da je sve spremno za utakmicu s velikim ulovom. Prolaskom ove utakmice bi vjerojatno neko od prvoligaša došao na lapad, jel, što je dodatni motiv, što je dodatno dodatni izazov za ove mladiće, jel, ja se nadam, ali obzirom da imamo baš u ovom mjesecu jako puno utakmica i kažem, svaka je utakmica važna, jel. Utakmica je na rasporedu sutra od 16 sati na Lapadu i dalje bez prisustva publike. U trećem kolu treće lige Goškovci su slobodni, no iduću srijedu u četvrtom kolu stiže Uranija. Najtrofejniji malonogometni klub u Hrvatskoj, Split, ispao je u drugu ligu. U pomoć je pozvao nekadašnjeg trenera Skvera Dubrovčanina Antu Bačića. On je odradio već svoj prvi trening u Splitu, a dojmove ispričao našem Rafaelu Barkeđi. Neke od najvažnijih utakmica svoje trenerske karijere na klupi Skvera Bačić je odradio upravo protiv Splita. U sezoni 18-19 izbacio ih je u četvrtfinalu prvenstva Hrvatske i eto ga sada na klupi, upravo Splita. Prvi trening pao je jučer. Mogu reći da sam zadovoljan sa onim što sam vidio. Ima tu dosta ekipa, stvarno dosta raznolika. Ima grupica igrača koji su, imaju prvoligaško iskustvo i dugogodišnje prvoligaško iskustvo, iskustvo igranja i neki koji imaju dugogodišnje drugoligaško iskustvo, grupice mladih igrača koji je prošla Splitovu futsal školu. Povratak u prvu ligu svakako je imperativ. Meni je drago da je nekako među njima jedna pozitivna atmosfera, vidim da su željeli treninga i rada, tako da stvarno je taj dio jako, jako pozitivan i mislim da što budemo dalje išli s treninzima i s radom da će to sve biti u još boljem i boljem svjetlu. Iako druga liga, očekuje ih naporan raspored, no zanimljiva će biti i utakmica Splita i Omble, također Bačićevog bivšeg kluba. Druga liga će biti stvarno teška i naporna, pogotovo ono zadnje dijelu nekog kup natjecanja, ja moram reći play-offa za prvaka i regije i poslije prvaka mreža drugih liga i ulaska, potencijalno ulaska u prvu ligu, tako da čeka nas stvarno duga i teška sezona. U slučaju povratka Splita u prvu ligu, zanimljivi bi mogli biti i eventualni ogledi Splita i Skvera. Najnovije servisne informacije i najve događanja donosi Libertas Info. druga akcija darivanja krvi održat će se u četvrtak, 10. kolovoza, na odjelu transfuzije u Općoj bolnici Dubrovnik od 8 do 12 sati. Zbog radova na izgradnji sustava vodoopskrbe i odvodnje na potezu od Štikovice do Zatona, od sutra 9. rujna primjenjivat će se privremena prometna regulacija na toj dionici državne ceste D8. Obzirom na to da će prilikom izvođenja radova biti zatvoren jedan prometni trak, prometovanje tom dionicom regulirat će se semaforima, pa se sudionici u prometu mole da brzinu kretanja prilagode privremenoj prometnoj situaciji. Dežurna ljekarna je ovaj tjedan kod zvonika. Dalmacija vino je u stečajnom postupku. Država je namirena sa 13,2 milijuna kuna. Poslovne vijesti. Trgovački sud u Splitu odlučio je u ponedjeljak u stečajnom postupku Dalmacija vina namiriti Republiku Hrvatsku kao razlučnog vjerovnika s oko 13,2 milijuna kuna. Na račun stečajnog dužnika, to je tvrtke Dalmacija vino DD, uplatit će se oko 4,3 milijuna kuna, što je preostali iznos iz stečajne mase za namirivanje ostalih obveza stečaja. Radnici koji traže 64 milijuna kuna neće biti namireni zbog nedostatka sredstava, jer prema odredbama stečajnog zakona prvo se podmiruju obveze stečajne mase. Račun Dalmacija vina je u blokadi, jer je trenutni gubitak veći od 84 milijuna kuna. Predsjednica nezavisnog sindikata Dalmacija vina Danica Stipović izrazila je nezadovoljstvo, jer radnici ostaju golih ruku i država ne brine za njih. Nakon što stečajni sudac donese rješenje u ovakvoj razdiobi sredstava, mi ćemo se žaliti, poručila je Stipović. Stare prašnjave fotografije danas se mogu dijeliti i mobilnim putem. Kako? Donosi hashtag Libertas TV-a.
Google je razvio aplikaciju Photoscan, koja će mobitel pretvoriti u praktični fotoskener s kojim se onda može na relativno lagan način skenirati i digitalizirati slike iz starih albuma. Ovu besplatnu aplikaciju iznimno je lagano koristiti, dok joj je jedna od ključnih prednosti to što će izvesti određene korektivne zahvate na snimljenim fotografijama. Ne samo da će se tako izbjeći onaj nezgodni odsjaj kada se kamerom snimaju razvijene fotografije, nego će aplikacija pomoći ispraviti fotografije i to posve automatski, navodi Bug.hr. Vremenska slika sutra bit će slična ovoj današnjoj, više u vremenskoj prognozi. Do kraja dana pretežno sunčano uz umjerenu do jaku buru, maksimalna dnevna temperatura zraka do 34 stupnja, temperatura mora je 23. Lapad Mokošica, Župa Dubrovačka i Gorica danas 32, Gruž 34, Gruda 33, Cavtat 29 stupnjeva. Korčula, Vela Luka i Ploče 30, Mljeti, Lastovo 28, Vidi Metković 32 stupnja. Sutra će biti sunčano, ujutro će puhati burin, potom do umjeren sjeverozapadnjak uz obalu i zapadnjak. Najniže temperature zraka jutarnje između 17 i 23, a dnevne od 26 do 31 stupnja. Biometeorološke prilike će pod utjecajem anticiklone biti povoljne. Mnogi će se ljudi zbog toga osjećati dobro i imati primjerenu radnu koncentraciju. Tegobe uzrokovane vremenom ne očekuju se niti kod kroničnih bolesnika. Dragi gledatelji, toliko za danas u vijestima Libertas televizije. Vi svakako i dalje ostanite uz naš program, pratite nas na društvenim mrežama i na Libero portalu. Hvala vam na pozornosti, lijep pozdrav i doviđenja.